gospodina Orbana koja je bila potpunosti neprimjerena, a u kontekstu cijele ove situacije, ono što, na čemu ćemo mi raditi je to da Hrvatska postane važan faktor što se tiče energetskog sektora u cijeloj Europi, jer trenutni kapaciteti JANAF-a mogu se bez ikakvih investicija, kada se govori o transportu nafte prema Mađarskoj, povećati, i to značajno, a uz određene investicije oni se mogu poduplati. Prema tome, to je smjer u kojem ćemo mi ići i pokušat ćemo zapravo iskoristiti cijelu ovu situaciju kako bi se maksimalno pozicionirali što se tiče energetike u cijeloj Europi. Pa kao što sam rekao, ono što je kapacitet JANAF-a trenutno da može ići prema Mađarskoj 11,4 milijuna tona godišnje, sada ide nešto oko 2 milijuna tona, prema tome vidite kolika je razlika, bez ikakvih ulaganja se tu može povećati taj kapacitet, prema tome u ovoj situaciji Hrvatska je rješenje i za Mađarsku, ovisno o rezultatu sankcija, ali i za druge zemlje Europske unije.